Mnogi misle kako biologija i poduzetništvo ne idu ruku pod ruku. No Osječki odjel za biologiju upravo s ciljem poticanja svojih studenata da poslije studija zaplivaju u poduzetničkim vodama, organizirao je zanimljivu panel raspravu upravo na tu temu. Poveznica je u tome zapravo da je biologija znanost o životu i nema područja u kojem ne možete naći mjesto za biologa, znači gdje biolog ne može doprinijeti tome. A ono što se zapravo događa je da većina naših studenata zapravo se ne vidi u poduzetničkim vodama. Kad upisuju fakultet, to im nije primarni cilj, niti kad završe. I sad onda želimo na taj način ih potaknuti da oni vide koliko su široke njihove mogućnosti. Želimo im na ovom panelu dati pozitivne primjere. Pozitivan primjer svakako je Mario Jakupec, nekadašnji student biologije i kemije u Osijeku koji je nakon studija otvorio obrt za podučavanje. Prvenstveno je to bio problem financija, tražio sam nekakav dodatan posao za sebe, imao sam znanja, krenuo sam polako. Došao sam ovdje studentima pokazati da ako su strpljivi i ako su odlučni, uspjeh će doći s vremenom. To je pogotovo, ajmo reći, grana u kojoj vam usmena predaje prepoznatljivost na tržištu donosi nove klijente. Uz Marija još 4 panelista uspješna poduzetnika studentima su pokazala kako u poduzetništvu itekako ima mjesta i za biologe. Biologija je jedna od temeljnih grana moderne industrije, znači od biotehnologije, od proizvodnje hrane. To je nešto čemu svi mi ovisimo i biologija je iznimno važna u poduzetništvu. Veliki problem Hrvatske je što nedostaje dovoljno pozitivnih primjera poduzetništva gdje ljudi vlastitim trudom, naporom, znanjem nešto konkretno napravi. Mislim da mi ovdje imamo lijepe primjere kako su ljudi uspjeli pokrenuti priču, napraviti nešto dobro svojim znanjem, svojim trudom i to je najvažnije. Ja se nadam da ću neko od mladih studenata motivirati da isto krenu ovim smjerom jer će onda svima nama biti bolje. Firma je ovlaštenik Ministarstva zaštite okoliša, odnosno Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i imamo ovlaštenje za izradu studije utjecaja na okoliš, okolišnih dozvola, elaborata, izvješća o sigurnosti. Osim toga imamo i ovlaštenje Ministarstva unutarnjih poslova za poslove izrade operativnih planova za civilnu zaštitu i ovlaštenici smo Ministarstva poljoprivrede, odnosno inspekcijsko tijelo smo za kontrolu ekoloških proizvođača. Znači vi ste dokaz da ima mjesto za biologe u poduzetništvu? Da, da kako. Ima jako puno mjesta, samo ako žele raditi. Jer u poduzetništvu su važne samo 3 stvari, kažu. Red, rad i disciplina. Trebaju naprosto vjerovati da mogu, jer je to vjerojatno glavna kočnica ljudima u Hrvatskoj i mislim da je to ono što najviše fali. Naprosto ne znaju da mogu raditi velike stvari, a u biti mogu, samo se treba puno potruditi.